Iza organizacije projekta Startup Europe Week u Rijeci i Hrvatskoj stoji Riječka visoka poslovna škola PAR. Iza Evropskog Startup tjedna pak stoji Evropska komisija sa svojom globalnom startup inicijativom. Jedan od ciljeva jest široj zajednici ukazati što se aktivno radi na promicanju poduzetništva i startup kulture u regiji. Stoga su danas u gradskoj vijećnici upriličene dvije panel diskusije. Mi ćemo predočiti svako od nas što u okviru svog poslovanja radi i kako potiče ljude koji žele promicati neke nove inovativne ideje. A u drugom panelu smo okupili lijepe riječke priče o kojima ja uvijek kažem da se možda nedovoljno zna, a doista ih ima puno i treba im dati priliku da ispričaju ponovo svoju priču, da predstave onima koji možda do sad nisu imali hrabrosti da krenu nešto novo. Startupovi stoga i jesu namijenjeni mladim poduzetnicima, ne samo godinama mladima, koji se ipak usuđuju krenuti u nemirne hrvatske poduzetničke i poslovne vode. Iako je u stvari još u začecima, Hrvatska svojom startup kulturom i ne zaostaje puno za razvijenom Evropom. Definitivno prije, 7, 8, 10 godina toga nije bilo. Prema tome, mislim da tu doista ne zaostajemo sa ostalim zemljama. Možda nam te institucionalne potpore još uvijek nisu dovoljno jake, ali upravo na nama koji smo pokrenuli napravili neke prve korake u vezi toga da nađemo načina da onda i financijski danas sutra pomognemo tim mladim poduzetnicima. Grad Rijeka jedna je od spomenutih institucija što se aktivno uključila ne samo u promoviranje startupova, već ih i osniva i financira. Riječki startup inkubator za mlade u pet je generacija pohodilo 222 korisnika, a iz 78 timova izašlo je mnoštvo poduzetničkih ideja. Od ideje do konkretnog poduzetničkog dijela, međutim, težak je, a počesto i skup put. Pa zbog toga smo i krenuli ciljano na dva područja, a to je ICT područje i produkt dizajn. Dakle, područja koja u samom začetku, odnosno početku realizacije poduzetničke ideje ne zahtijevaju puno materijalnih sredstava, nešto više intelektualnog kapaciteta i to im možemo pružiti u ovom trenutku. Zato su i susreti poput današnjeg ponekad i od krucijalne važnosti. Pobuditi interes gospodarskih subjekata, dakle oni koji su direktno zainteresirani za pretakanje te ideje u nekakav tržišno interesantan proizvod. Vezano uz to, grad Rijeka intenzivno radi i na centru kompetencija, što za cilj i ima povezivanje znanosti, dakle znanja s jedne i gospodarstva s druge strane s temeljnim ciljem pamet, inovativnost i kreaciju staviti u službu gospodarstva, odnosno stvaranja novih vrijednosti. Uz Akademiju PAR i Grad Rijeku, kao promicatelji startup kulture i poduzetništva uopće, na panelima su sudjelovali i Znanstveno-tehnološki park STEPRI te Regionalna razvojna agencija.